Zahvaljujem Isuse Marija, poštovani i dragi gledatelji i sretan vam i blagoslovim Božić. Drago mi je da se nalazimo u jednom specijalnom blagdanskom izdanju In Familia Dei, nikad ovako brojnom uživo. Tu je desetoro člana obitelj Hadžić, Jelena i Neven su roditelji, dječica, predstavit ćemo ih posebno, ali najprije hvaljujem Isuse Marija, dobrodošli. Uvijek je budi. Hvaljujem Isuse Marija. Uvijek je. I sad dječica. Dakle, najstariji je Benjamin. Benjamin ima 13 godina. Onda je Hana. Imam 12 godina. Onda je Noemi. Imam 10 godina. Pa je Judita. Imam 9 godina. I Debora. Debora, Felicita, Šimun koji se ljulja i Lota koja spava. S vama ćemo malo kasnije razgovarati, ali najprije ajmo poslušati roditelje. Dakle, naša je tema kako se slavi obitelj, odnosno kako se slavi blagdan Božića u obitelji Hadžić. Djeca su vam izrazito dobre, ili tako i ovim Jelena blagdanskim pripremama? Jel su djeca poslušna? Pomažu li oko ovih kućanskih poslova? Pomažu. Naravno, svaki dan je borba. Puno je obaveza. Znači, škola, imamo 6 školaraca. Znači, u rasponu od 1. razreda do 7. osnovne. Tako da, puno je tu obaveza. Naša djeca ne idu u produženi boravak, tako da onda ja doma s njima radim. I hvala Bogu na tome što im mogu pomagati, jer vidim da je to dobro za mene i dobro je za njih. Ali da dan traje 48 sati, ne bi bilo dovoljno da se sve ovaj obavi. Uvijek nešto ono fali, ako ništa, barem da je kuća počišćena kak treba. Onako 100%, ali dobro, to je nebitno. Mislim, vidim da djeca su poslušna i naravno imaju svojih mušica kroz dan, ali imaju svoj ritam, svoj dnevni ritam. Znači, nakon škole se dođe kući, užina, odmah pišu domaće zadaće, nema ostavljanja za navečer, za sutradan, sve se obavi taj dan. Tako da poslije ima prostor za slobodno vrijeme, za igru, druženje, za izaći van u šetnju. I naravno ono što je važno uvijek da nam Bog proviđa to vrijeme da zajedno ručamo, da smo zajedno oko obiteljskog stola, da se pomolimo uvijek prije. Naravno, uvijek je tu i jutarnja molitva gdje se suprug i ja svaki dan ujutro dignemo na molitvu. Iz božanskog časoslova molimo psalme. Poslije kroz ovo božićno vrijeme, iz početka prvi tjedan, se uz Božju pomoć ustanemo i na noćnu molitvu. Tu vidim da je duh voljan, ali tijelo slabo, kao kaže Sveti Pavo, ali koliko nam evo, Gospodin daje da se ustanemo po noći na noćnu molitvu taj tjedan. I ujutro učimo djecu i ona su isto imaju tu naviku i želju. Ujutro se izmoli za sebe prije škole. Znači, imaju taj čas za sebe, razgovara s Gospodinom. I uvijek dobiju blagoslov prije škole, križić, pusa. I velim, uvijek prije ručka zajedno molimo, blagoslivamo Gospodina za sve što nam je dao, što se brine za nas i navečer. Svaku večer molimo krunicu s njima. Njih petero najstarijih svaki ima svoju deseticu. Tako da, nedavno smo molili devetnicu Svetom Josipu. I tako, tako da uvijek je dani su, osim brigama, obavezama, ispunjeni molitvom i zajedništvom. Predivno. Nevene, kad se govori o božićnom vremenu i pripremi za sam Božić, ima li nervoze? Je li supruga onako hoće da to bude 10 vrsta, 15 vrsta kolača, da sve bude čisto? Ima li nervoze ili prevlada, nervoze sigurno uvijek ima, ali prevladava li možda blagdanski duh? Pa, hvala Bogu, nemamo nikad 10-15 vrsta kolača. Ono što je Jelena rekla, ja mislim da je zaista važno da
u cijelom ovom jednom košmaru tog dnevnog ritma i života koji nas gura i vuče na sto strana se upravo Božić na neki način, to ja zaista vidim kroz ovo vrijeme Adventa, Božić se na neki način probija i pokušava doći do svakoga od nas, ovo dijete Isusa koje će se roditi. Evo zato ovo vrijeme Adventa se čitavo vrijeme pripremamo, pogotovo u ovo vrijeme devetnice, gdje nekako, iako ljudski gledano bismo željeli da nam sve bude idealno, da nam blagdanski stol bude uvijek pun hrane, da bude lijepo uređen, da ništa nije prljavo po kući, da sve miriši i tako dalje. Dakle, to je jedna scena iz nekih američkih filmova koja je u potpunosti suprotna od stvarnosti, pogotovo što se tiče života u velikoj obitelji. Tako da inzistiranje na toj nekoj izvanjskoj formi Božića je zapravo nešto što je potpuno promašena slika i promašeni smisao Božića. Ono što mi nastojimo prenijeti našoj djeci, kako mi nastojimo živjeti Božić, jest dočekati rođenje Isusa Krista, to jest posvijestiti samome sebi. Svima i mi želimo posvijestiti djeci da je to Bog koji se utjelovio, kako kaže poslanica Filipljanima, da Isus Krist koji je bio trajni lik, koji je trajni lik Boži, nije se kao pljena držao svoje jednakosti sa Bogom, nego se utjelovio, uzeo je naše tijelo. I evo, zato ovaj blagdan Božića je za mene prije svega kao oca obitelji, kao muža, je uvijek od velike pomoći. Jer vidjeti Krista koji se utjelovio, koji je uzeo tijelo i sve postao je nama sličan u svemu osim u grijehu i sve tjeskobe je osjećao i žalost i probleme i glad i neizvjesnost i također i sreću i mnoge druge lijepe stvari u životu. Evo, to je uvijek jedan znak za mene koji me jako ohrabruje. I posebno, evo sad je završila godina Svetog Josipa, uvijek kada stavimo jaslice je lik Svetog Josipa meni osobno velika utjeha, pogotovo u ovo vrijeme kada osjećamo ovu kulturu smrti koja prodire u naše društvo koje se raspada iznutra. Uvijek mi je to jedna velika utjeha i poziv da se pouzdajem kao on u Božju providnost, u Boga koji vodi naše živote. Makar ja zaista nekad ne razumijem kako i kamo idemo, ali evo, to je za mene velika pomoć. Predivno. Nekako mislim da nas je na to crkva i pozivala posljednji godinu dana do 8. prosinca kada smo intenzivno slavili godinu Svetoga Josipa. Upravo to, na nasljedovanje Svetoga Josipa. Da čujemo najstarijeg u obitelji. Benjamine, osjećaš li ti taj teret biti stariji brat? Ili se od tebe očekuje da onako budeš najzreliji, da budeš na neki način i autoritet svojoj mlađoj braći i sestrama? Pa, ja iskreno često osjećam nekakvu odgovornost prema svojim braći i sestrama. Ali s tom odgovornošću ja nekad znam biti, kako da kažem, budem malo agresivan, onda to, kako da kažem, to loše utječe na moju braću i sestre i onda ispada da nisam baš najbolji brat. Ja se trudim biti što bolji, a sad, kako da kažem, u školu i sve to često nemam baš previše vremena za svoje braću i sestre. Mislim, volio bih da imam, ali također, ne znam kako bih rekao. Ja mislim da si malo previše, da si pre samokritičan i da te braće i sestre jako vole. Naravno, kad si najstariji, da se od tebe očekuje da budeš malo onako, ti kažeš agresivan, ja mislim da ono, ako ponekad opomeneš svoju braću, to se nekako od tebe očekuje. Ali daj da čujem što tebe najviše veseli oko Božića. Je li to bor, jesu li to darovi, je li to polnočka? Što ti nekako, kad neko spomene Božić, što ti onako prvo, što ti padne na pamet? Pa, meni iskreno darovi baš i ne, jer mi za Božić i mi do sad nikad nismo dobivali darove.
jer mi kroz prosinac, mi kad se govori o darovima, mi čekamo Svetog Nikolu. A za Božić, za mene Božić zajedništvo s mojom obitelji, također i s mojim prijateljima, sa svima koje poznajem. Također nedeljna misa isto, onda misa za Božić. I onda nakon Božića dolazi Nova godina. I nadam se da kad dođe Nova godina da će biti tim bolje za nas. Svakako to da hoće. Hana, kad govorimo o Božiću, što je tebi nešto što ti je najljepše? Je li to pjesma, jesu li to lampice, je li to nešto drugo? Što pamtiš možda još iz djetinjstva, što sad kad si već velika, što ti se sviđa, odnosno što ti je drago? Pa meni je najljepše za Božić zajedništvo, iščekivanje da budemo svi strpljivi za taj doček predivni, i ne znam što reći. Što, kako izgleda to na Božić u vašoj kući? Jel se ide na polnoćku i je se onda sjeda za stol i kako to izgleda? Pa izgleda lijepo kako kad idemo na polnoćku, ne sjećam se više baš. Zajedno se molimo, slavimo taj doček i rođenje Isusa Krista. Tko najljepše uređuje jaslice, bor, božićne ukrase u vašem domu? Tko ima onako najviše talenta? Pa uglavnom mama, Noemi i ja. Vi ste preuzeli. Jesu onda li druga braća i sestra kritična? Ovu kuglicu nisi dobro stavila. Pa ne znam, ne sjećam se. Tu i tamo. Ponekad. Inače svako ima svoju ulogu. Dobro. Slaganju ukrasa za jaslice, za bor, u slaganju stola isto, za večeru, za božićnu, za božićni doručak i ručak i večeru također. I da. Jako lijepo. Noemi, koja je tvoja uloga kad svatko ima svoju ulogu? Mislim, ja često pomažem mami oko ukrašavanja bora, spremanja i slaganja stola. Svi zajedno slažemo jaslice jer smo ih sami napravili. Opa! Pa... Od čega ste radili jaslice? Nisam sigurna. Je li tako, tata? Siporex. Da. Pa smo ih obojali. Uh-huh. Šta si ti radila u jaslicama? Ja sam bojala ulaz i dvorove. Jeste se svađali oko toga ko će što pobojati? Ne. Ne. Nisam ni mislila, morala sam se probati. Dobro, Judita, što si ti radila? Za jaslice. Jesi li radila koju figuricu, jesi li što bojala? Ne. Nisi. Ti si, Judita, sad prvopričesnica. Jesam. Jel znaš što to znači? Onako. Što će se dogoditi na dan primanja tvoje prve pričesti? Prvi put ću primiti tijelo Kristovo. Jel se veseliš tome? Da. A zašto? Pa zato što nisam nikad u životu primila tijelo Kristovo. I što misliš što će se dogoditi u tvom životu kad prvi put primiš tijelo Kristovo? Ne znam. Postat ćemo nekako slični Isusu, je li tako? Hana, koliko se tvoj život promijenio od kad si dobila priliku biti odrasla i primati tijelo Kristovo? Pa meni je život iskreno postao ljepši, duhovniji i više sam se primila toga da služim Bogu. Jelena, jel vam se čini nekad da su djeca možda preopterećena svojim ulogama ako imaju nekakve obveze dodatno vezano za braću i sestre, ili mislite da zapravo živi jedan lijepi dječji život okruženi braćom i sestrama? Pa dobro, ja sam odrasla u obitelji s četvero djece. Ja sam najmlađa od četvero. Tako da, sigurno postoje, postoje u meni ideal obitelji. E, da sam jedinica, jer danas je dvoje, pa da je podijeliti mamu na jedno dijete, tatu na drugo, pa ljubavi ono, od svih podjednako. Tako da, ali...
to je sve idolatrija. Znači, to mi ne dolazi život u smislu da... I oni će to, naravno, odrastajući u vjeri, u crkvi i vidjeti jednog dana. Sigurno da im ne odgovara možda ponekad što svak nema svoju sobu. Ne znam, Benjamin i Šimun su zajedno, pa su tri cure zajedno i tri. Znači, su skupa u sobi, dijele sobu. I tako, onda uvijek je tu neka svađa oko igračaka ili... ali ono što su oni naučili je dijeliti. I kad ih netko pričuva, a ako negdje idemo suprug ja zajedno, bilo baka, deda, teta čuvarica i tako, uvijek ih hvale koliko se oni brinu jedni za drugo. Kad neko napravi neku glupost ili padne, rasplače se, svi ga tješe, svi skaču na njega da mu pomognu. I oko male Lote, ona čim otvori usta, a svi oko nje. Tako da tu vidim kako Bog tu sebičnost koja je u svakome, egoizam koji svi imamo, ono, živjeti samo za sebe, sve meni, da Bog baš kroz ovaj suživot naš razbija. I da, recimo, i profesori u školi ih uvijek hvale na sva zvona kako nemaju problema s njima, da nismo nijednom morali pedagogu na razgovor dolaziti, da su odlični učenici, tako i po vladanju. Tako da vide drugi izvana, koliko ja možda koja u svojoj nekoj užurbanosti, mislim da je doma kaos, da je sve ovo, ali zapravo neko sa strane kad dođe, onda on uvijek oni vide bolje od mene, koja sam valjda kako se kaže, u žiži u obitelji. Onda oni uvijek vide sve bolje u smislu njihove osobine i to što uvijek su svi za jednog, jedan za sve, kako bi rekla. Evo, Noemi i Debora su uspjeli složiti, pa za svaka vam čast, može jedan pet. Znači, ja to ne bih složila ni za pet sati, a kamoli u, ne znam koliko, 10-15 minuta. Jako ste to lijepo složile, cure. Hvala vam, sad ćemo imati jednu uspomenu. To ćemo uramiti sad ovako. Nevene, ponijeli ste gitaru, znači da u vašoj obitelji ima i puno pjesme. Imali i božićne pjesme u ovo božićno vrijeme, kad već razgovaramo o blagdanskom ugođaju, božićnom ugođaju. Ima, svakako. Dakle, nastojimo, najmanje što možemo je u nedjeljnoj zajedničkoj molitvi pjesmom zahvaljivati Gospodina i pjevati psalme. Također, u vrijeme Božića pjevati božićne pjesme i ono što su, na što su djeca ciljala, nisu baš još jasno to izrekli, je ta noć u kojoj očekujemo Kristovo rođenje, dakle prelazak sa Badnjaka na Božić, je na poseban način pjesmom dočekujemo Isusa Krista. Evo tako, već nekoliko godina za redom kad pripremimo jaslice, onda ugasimo sva svjetla i nekako nalazeći se u tom mraku razmišljamo o tome kakav je naš život, kakav bi naš život bio bez Boga. Onda u ovom mraku upalimo jedno malo svjetlo i nekako sa pjesmom se približavamo jaslicama, tražeći Isusa Krista, moleći njega da se rodi i u našem životu, da i nama donese ovu novost Božića. To svakako bude na jedan spontani način, nije to ništa isplanirano kao niti ukrašavanje bora i kao te jaslice. Jasno, jaslice su tamo jedno 30 minuta na mjestu gdje ih postavimo. Nakon toga se iduća dva tjedna ih možete naći po cijeloj kući, sve moguće figurice. Kao i bor kada su djeca mala, on je tamo jedno kratko vrijeme, nakon toga se kreće prevrtat, rušit na pod i tako. U sve to je na pomoć zapravo meni, jer trebam se učit strpljenju i naravno ljubavi prema svima. Tako da evo, što se tiče božićnih pjesama, jasno da nam one pričinjavaju veselje i izraz su naše radosti što se rodio Isus Krist.
Koliko je sva ta priprema za Božić prilika da svojoj djeci objasnite, odnosno progovorite o Svetome pismu i o događajima Svetoga pisma i koliko djeca uopće mogu razumjeti te neke stvarnosti? Mi često možda se bojimo djeci pristupiti jer mislimo da su premaleni da bi razumjeli vaše supre govori o pljenjivanju Kristovom, odnosno utjelovljivanju Kristovom. Koliko to djeca mogu razumjeti i na koji način im to približiti? Dobro, mi našu djecu, tako reći, ne štedimo da im ne govorimo o Bogu. Naravno, ne samo riječimo, nego i dijelimo. Ako smo mi najprije sami primjer, to je ako vide Krista u nama, sigurno da će i imati otvoreno uho kad im se govori. A ne ono, sad ja tebi govorim jedno, drugo radim. Jel? To ne. To ne ide. Znači, u Dašašću, znači, svake nedjelje kroz nedjeljne pohvale, zajedničku molitvu, poseban, znači, usmjereni smo prema rođenju Kristovom. Tako da želimo da se On rodi u nama. Zato onda naši ne dobivaju poklone na sam Božić, da ne bi iščekivali poklone, nego da iščekuju Krista. Da je čekao novorođenog Sina Božjega. I tako da oni Svetom Nikoli pišu pismo koje bacamo u sandučić, lijepo markicu, sve ima kovertu. I šalju, oni nacrtaju što žele, napišu. I ono što napišu u pismu nije samo molim te Sveti Niko donesi mi to i to, kao ovaj, neki automat, nego o nebeskim darovima. Mole ga za darove Duha Svetoga. Molim te za radost, za što ste sve pisali? Za mudrost. Za ljubav, za poslušnost, za zdravlje. Tako da tako da oni stvarno sa vjerom i s radošću mu pišu. I najprije oni dobiju pismo od Svetog Nikole, gdje im on lijepo kaže što je sve vidio, na što ih poziva, da slušaju mamu i tatu, da se dalje ljube, da se opraštaju međusobno, da je on sad s njihovom bakom u nebu i da ih baka gleda i moli za njih i tako. Tako da zato onda na sam Božić, velim, ne dobivamo poklone, da ne bi ono. Tako da i onda velim, kroz nedjeljne pohvale uvijek znači od to mi nevem bolje on vodi iz Svetog pisma. Znači ajde kronološki. Pa nastojimo kako opet kako koje godine bude, nastojimo recimo jedne godine smo više u fokus stavljali najprije proroka Izaiju koji govori o volu i magarcu koji prepoznaju svoga gospodara, Izrael ne. I također o Ivanu Krstitelju koji navješta dolazak Isusa Krista, odnosno dakle, Mesije, Spasitelja. Također tu su Elizabeta i Zaharija i na kraju Marija i Josip koji nam svi skupa kao osobe. Također Ana i starac Šimun koji su dočekali Krista u hramu. To su sve neki likovi koji se pojavljuju u Svetom pismu, posebno u Evanđelju, koji su nam kao putokazi, strelice koje nas usmjeravaju prema Kristu. Evo, ove godine, budući da smo baš potaknuti godinom Svetog Josipa, ove godine smo odlučili posebno razmišljati o tome kako su se Josip i Marija osjećali u različitim trenucima od kad je anđeo Gabriel došao k Mariji, navijestio joj da će se u njoj začeti Isus Krist, kako se osjećao Sveti Josip potaknuti njegovim sedam žalosti i radosti svetoga Josipa. Evo, tako u tom smislu se pripremamo za Božić ove godine. Ali kažem, nije to nikakva šablona kakvu se može vidjeti u filmovima kao što su Sam u kući i tako dalje, koji dakle, nemaju veze sa nekakvom realnošću. Zapravo nam žele pred oči staviti neke stvari koje su
doduše lijepe i privlačne, ali su zapravo u suštini isprazne i ne donose nikakvu dublju radost. Više nam se sviđa ovaj vaš životni scenarij od scenarij hollywoodskih filmova. Jako ste nas obradovali, jako nam je bilo lijepo s vama, jako je brzo prošlo, ali prije no što zaključimo, Benjamine, koja je tvoja najdraža božićna pjesma? Pa, nije baš da sad... Koju najviše voliš pjevati ili koju najviše voliš slušati? Pa, ja iskreno... sve pjesme koje znam su mi drage, a sad baš da imam najdražu... Nemaš favorita nekog? Nemaš. Da. Pa, Noemi? Sve su mi. Isto, ne. Volim sve božićne pjesme. Hana? Pa, meni je nekako najljepša Pođimo već pastiri. I Radujte se narodi. To Judita? Su mi jedna od najljepših. Pa, meni najdraža pjesma Ovi pastiri. Dobro, i sad tata je poslušao te najdraže pjesme i odlučio napraviti jednu kompilaciju. Mi ćemo poslušati kako zvuči kad pjeva obitelj Hadžić, a hvala vam lijepa na ovom gostovanju u blagdanskom izdanju emisije In Familia Day. Svima hvala puno. Hvala vam. Hvala vam. Pođimo već pastiri, pođimo u Betlehem, danas se djete rodilo, zove se Manu.